Poslije poraza na domaćem terenu od Šibenika na otvaranju sezone, nogometaši Intera stigli su u Maksimir, državnom prvaku, koji je izdanjem u Domžalama najavio dizanje forme, koje bi trebalo značiti da se gosti ne mogu nadati ničem boljem od časnog poraza. Povratak kapetana Krznara nakon odrađene suspenzije trebaju učvrstiti klimavu zaprašičku obranu, dok je s druge strane Branko Ivanković odlučio odmoriti Badelja, tako da su u veznom redu uz Čaga i Vrdoljaka zaigrali Samir i Pedro Morales. Mjesto Eta na desnom boku zauzeo je Mikić. Dinamo je poveo odmah na početku. Već u drugoj minuti Tadić je odlično probio i pronašao Mandžukića. Brašnić brani njegov udarac, a Samir se nakon Domžale drugi susret zaredom upisuje u listu strijelaca. U tim trenucima činilo se da će Ivankovića momčad bez većih problema stići do druge prvenstvene pobjede, a to je nagovještavao i daljnji razvoj situacije. Poslije solo akcije zaprijetio je Mandžukić, Brašnić brani, a Samir ovaj put ne stiže na odbijanac. Potom je i 2 puta pokušao Čago, te Mandžukić iz daljine, spasio je Brašnić. Sve ovo dogodilo se u prvih 10 minuta. U 17. pokušao i Vrdoljak, lopta odlazi pored gola. 4 minute poslije Morales proigrava Tadića, a njegov udarac zaustavlja vrlo dobri Brašnić. Potom je na Vrdoljakovo nabacivanje atraktivno pokušao i Mandžukić, a prvu ozbiljniju prijetnju Intera bilježimo u 29. minuti, pucao je Jonjić. U posljednjih 15 minuta prvog dijela gosti su opasniji. Kukec je proigrao Sivonića, žuti napadač dobro je provozao Bišćana, ali Butina brani. Dok mu dio tribina zviždi, a dio plješće, Mirko Hrgović u 38. minuti izveo slobodan udarac. Brašnić bilježi još jednu obranu. Odmah s druge strane prolazi Kukec, lopta dolazi do Cavrića, odlična prilika, ali lopta ne završava u golu. I pred sam odlazak na odmor, kontra gostiju urodila je plodom. Kukec za Silvija Cavrića, koji postiže svoj drugi prvenstveni pogodak. U nastavku Ivanković je uveo Gelu umjesto slabog Moralesa, dok je Braću na teren poslao istu postavu. Iznenađeni Dinamo dobrim otporom rastrčanih gostiju do prve prilike u nastavku stigao je tek u 56. minuti kada je šutirao Samir. Par minuta poslije Samir je sjajnim driblinzima izmajmao pljesak publike, ali udarac blokira Pecelj. Odmah potom Mirko Hrgović poslužuje Tadića i od 63. minute Dinamo vodi 2-1. U 67. Hrgović ponovo asistira, Mandžukić preko gola. 10 minuta prije kraja Krišto dodaje Dodiku, ovaj za Sivonića, koji prolazi Mikića, ali rezultat se ne mijenja. Potom s druge strane prijeti Balaban, koji u 78. zamijenio ozlijeđenog Mandžukića. A u 83. Samir za Tadića, ali Pecelj uspijeva blokirati. Inter je protiv Dinama ponudio puno bolju igru nego u prvom kolu sa Šibenikom, a domaćini su za pobjedu morali strepiti do posljednjih trenutaka kada Ante Tomić, koji je u 58. zamijenio Čaga, fenomenalnim pogodkom postavlja konačnih 3-1.